Turska je jedan od najvažnijih vanjsko-trgovinskih partnera BiH, privredne i ekonomske veze. Šta je prema vašem mišljenju prioritetno važno uraditi u narednom periodu da se evo odnosi dvije zemlje, ali i pojedinačne investicije podignu na viši nivo? Tabii burada ikili serbest ticaret anlaşmamız var. Moram naglasiti ovdje da imamo potpisan ugovor o slobodnoj trgovini. To je jako značajno kako bi naši ulagači mogli doći u Bosnu i Hercegovinu. Naglasio sam već na polju bankarstva imamo jako lijepu saradnju. Spomenuo sam Šišeđam i Natron Hayat, proizvođačka industrija, koji imaju jako kvalitetnu proizvodnju u Bosni i Hercegovini, veliki broj uposlenika. Sivil patlayıcı üretim tesislerinden biri Goraçse'de. Također u Goraždu imamo fabriku i siguran sam da ćemo na ovom polju i na polju proizvodnje i na svim ostalim poljima raditi sve bolje i bolje u narednom periodu. Burada belki ikili ticaret hacmimizi yükseltmeye çalışırken prilikom povećanja ove trgovinske razmjene između Bosne i Hercegovine i Turske, mislim da bi trebalo olakšati sam proces osnivanja i registracije stranih firmi u Bosni i Hercegovini. Mislim da bi bilo dobro ukoliko bi se sam ovaj proces, sama ova procedura mogla olakšati kako bi na taj način olakšali način i privukli veći broj firmi. Turske firme naravno ulažu i otvaraju svoje firme u ostalim zemljama i mislim da će jedan ovakav potez ih još više privući u Bosnu i Hercegovinu. Također smatram da je jako značajno da Bosna i Hercegovina uspostavi što kvalitetnije trgovačke veze i sa susjednim zemljama i to će doprinijeti samom razvoju na svakom polju. Također želio bih naglasiti i sljedeće. Ljudski potencijal, kvalitetna radna snaga u posljednje vrijeme odlazi u evropske zemlje. Mladi ljudi, kvalitetni obrazovani, mladi ljudi odlaze iz Bosne i Hercegovine, a mi želimo, upravo suprotno, želimo da mladi ljudi, kvalitetni obrazovani ljudi ostaju u Bosni i Hercegovini, da ovdje doprinose i stvaraju. I upravo jedan od osnovnih pravila naše direkcije prilikom stipendiranja jeste da se student nakon završetka univerziteta vrati u svoju zemlju. Nije nam cilj da student ostane u Turskoj, nego da se vrati u svoju zemlju. I to je zaista ono na što obraćamo pažnju. Mladi ljudi su budućnosti. Želimo da se vrate. Imamo u Bosni i Hercegovini oko 2000 studenata koji su završili studije u Republici Turskoj. Imali su kvalitetno obrazovanje, znaju turski jezik, znaju bosanski jezik, engleski jezik. Imaju mogućnosti zaposlenja u turskim firmama i mislim da će se angažovanjem ovih mladih ljudi povećati i sam potencijal otvaranja novih firmi i novih radnih mjesta. Znamo da posljednjih desetljeća Turska bilježi snažan ekonomski razvoj u mnogim oblastima, pa ipak nekako najviše posljednjih godina privlači pažnje ta namjenska industrija. Znanje u ovoj oblasti je neprocjenjivo. Postoji li eventualno tu neki prostor za saradnju? Tabii Türkiye'nin savunma sanayinde son yıllarda göstermiş olduğu başarı. Da, Turska je na ovom polju zaista pokazala veliki uspjeh, veliki razvoj. Imamo nove tehnologije, imamo neke naše nacionalne proizvode i zaista radimo predano na ovom polju. Naš predsjednik
dok je bio je oko 2010. godine donio jednu odluku kako se Republika Turska treba jačati na nacionalnom polju. Treba se jačati iznutra. Odbrambena industrija i ovaj tehnološki napredak u Republici Turskoj je jako značajan, naravno. Mi smo među prve tri države u svijetu koje proizvode bespilotne letjelice. I možemo reći da imamo prve u svijetu letjelice. Gdje se koriste ove letjelice? U Libiji, kako bi se uspostavio mir. U Karabahu, gdje su se koristile kako bi se narod oslobodio od napada. Zatim u Africi su se koristili kako bi se omogućio mir. Zašto je zapravo važna ova odbrambena industrija? Hızlı bir şekilde kapatabiliyor. Zahvaljujući ovim novim naprednim tehnologijama možete olakšati sve nedostatke koje imate na tom polju i cilj proizvodnje zapravo ovih tehnoloških sredstava jeste uspostaviti mir, omogućiti mir. Turska, kao što smo rekli, uvijek uz Bosnu i Hercegovinu i uvijek je spremna da pomogne Bosni i Hercegovini na svakom polju po pitanju trgovine, obrazovanja. I naravno spremni smo i za saradnju na polju odbrambene industrije. Mi kao Republika Turska dok proizvodimo ove tehnologije ne radimo to samo kako bismo omogućili sigurnost, kako bismo omogućili prosperitet Turske, već i prosperitet i mir, sigurnost naših bratskih, prijateljskih zemalja i siguran sam da će to uvijek biti tako. Kao prvog čovjeka turske dijaspore moram vas pitati na koje sve načine Republika Turska koristi potencijale svoje dijaspore. Pitam ovo jer i naša zemlja ima snažnu dijasporu, ali i ne tako snažnu povezanost upravo s istom. Tabii Boşnak diasporası Amerika'da 300 bin civarında Boşnak diasporası. Znamo da u Americi ima veliki broj bosansko-hercegovačke dijaspore, u evropskim zemljama. U cijeloj Evropi imamo preko 7 miliona Turaka i zaista smatramo da je jako bitna saradnja sa dijasporom. Trenutno u dijaspori imamo mlade ljude, djecu, čiji su očevi pa i djedovi u tim zemljama, dolazi do zaboravljanja maternjeg jezika i mi na tom polju radimo zaista predano, trudimo se da naši mladi ljudi ne zaborave svoj identitet. Smatram da je to zaista jako bitno i podržavamo to zaista naporno. Također imamo jako veliki broj udruženja u Evropi, kako vjerskih, tako i kulturnih. Pružamo im finansijsku pomoć kako bi ostvarili svoje projekte i aktivnosti. A također moram naglasiti da imamo lijepe primjere saradnje između turske i bosanske dijaspore. Naročito u Holandiji, u Rotterdamu imamo jedan fin primjer gdje je bošnjačka dijaspora kupila prostor jedne crkve i planira je
preobratiti u džamiju. Tu moramo naglasiti da je također i Turska pomogla zajedno sa Rijasetom Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. To je, na primjer, jedan fin primjer saradnje. Imali smo mi neku materijalnu pomoć tu. Također imao sam priliku otići u Chicago i okupiti se sa bošnjačkom dijasporom. Pričali smo o nekim mogućim primjerima zajedničke saradnje. Zaista radimo predano kako bismo omogućili saradnju između turske i bosanske dijaspore. Također, dobili smo informaciju također i da dijaspora iz Bosne i Hercegovine također ima problem po pitanju učenja bosanskog jezika, također dolazi do zaborava maternjeg jezika, maternje kulture. Naravno, u današnjem razgovoru sa Reisulemom pričali smo i o ovim problemima i potrudit ćemo se zajedničkim naporima da doprinesemo i na tom polju. U Njemačkoj živi jedna doktorica koja se zove Dilek, koja je jako uspješna doktorica u Turskoj. Her sene 50 milijar euro Türk şirketleri katkı sağlıyor. Također, na ekonomskom polju turska dijaspora ima velike uspjehe, ima veliku snagu. Naročito želim reći da zaista imamo problema po pitanju jezika, ali evo, trudimo se da riješimo te probleme i evo, koristimo ovu priliku da iskažemo ovdje da ćemo uraditi sve što je u našoj moći da omogućimo još bolju saradnju između turske i bosanske dijaspore. Neka upravo ovo bude poruka svim našim gledaocima, pa evo i prvenstveno našoj dijaspori. Hvala vam mnogo, gospodine Eren, na izdvojenom vremenu i na dolasku na Haja televiziju tokom vaše boravka u Sarajevu i BiH. Ben teşekkür ederim. Bilmiyorum, süreyi doldurduk mu? Nadam se da smo odgovorili. Jesmo, bio je ovo ugodan razgovor svakako. Odgovorili smo na sva pitanja. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Htio bih još reći nešto za kraj. Želim mnogo uspjeha televiziji Hayat u daljem radu. Znamo za značaj televizije Hayat za narod u Bosni i Hercegovini. I mi smo tu spremni za saradnju, za svaki vid podrške. I koristimo ovu priliku još jednom da se zahvalim svima vama i svim gledateljima. Bosna i Hercegovina je dragulj Balkana i prije svega za nas je najvažniji mir, suverenitet, integritet Bosne i Hercegovine. U Bosni i Hercegovini imamo Tursku ambasadu, imamo TIK-u, imamo institut Yunus Emre, imamo savjetnike svih ministarstava, imamo Ziraat banku, imamo naše privatne firme. Cijela Republika Turska zaista daje sve od sebe kako bi se Bosna i Hercegovina razvila na svakom polju. I tu smo i želimo da svi to znaju, da su svjesni toga. Turska je uvijek uz Bosnu i Hercegovinu. Poštovani gledaoci, ostanite dalje uz program Hayat televizije. Želimo vam ugodan ostatak večeri i doviđenja.